Sve nas barem povremeno brine naše zdravlje, no neki pate od intenzivnog straha, od bolesti koji im onemogućava normalan život. Kažu da oni obuzeti strahom, da su bolesni, imaju neki problem, iako medicinski nalazi pokazuju suprotno su hipohondari, odnosno imaju hipohondriju, psihički poremećaj iz spektra anksioznosti. Često nekome kažemo, ma ti si hipohondar iz šale, ali ovu bolest često prate ozbiljna psihička oboljenja. O tome šta je hipohondrija i kako je otkriti govorit će nam klinički psiholog Čedomir Novaković, kojim želim dobro jutro. Hvala vam što ste došli u naš sunčani studio. Hvala na pozivu, dobro jutro vama i gledalcima jutarnjeg programa. Zaista je jedna interesantna i možemo reći kompleksna tema. Doktore, ja bi na samom početku voljela da mi objasnimo šta je to hipohondrija u stvari. Može se objasniti na dva načina. Ja ću koristiti onaj jedan žargonski, možemo tako reći, da je hipohondrija umišljena bolest ili i hipohondari su umišljeni bolesnici, gdje samo etimološko značenje umišljenosti predstavlja subjektivni osjećaj vlastitog zdravlja. Sa aspekta kliničke prakse, hipohondrija je bolesna obuzetost svojim zdravljem, pri čemu se javljaju određeni simptomi koji se uvijek osjećaju i ponašanju takvih osoba pretjerano naglašavaju, hiperboliču se i vrlo često takve osobe traže različite intervencije. U kliničkoj slici ili u jezgru hipohondrije su uvijek anksioznost kao najširi oblik određenih mentalnih problema, ali je budući da je svaka osoba kao ni jedna na svijetu koju karakteriše neke subjektivne osobine, neke subjektivne mentalne crte ili navike, uvijek u hipohondrijskim dijagnozama postoji jedna vrsta obsesivno-kompulsivne neuroze. Ponovit ću, širi pojem jeste anksioznost. Međutim, anksioznost je prateći sindrom gotovo svih psihičkih problema ili svih zdravstvenih problema, da li su oni psihički ili su psihosomatski, to ovisi o etimologiji bolesti ili etimologiji poremećaja koji se dijagnosticira. Kad govorimo o obsesiji, obsesija su prisilne misli koje su vrlo česte ili gotovo svakodnevna stanja kod osoba kojima je dijagnosticirana ta dijagnoza hipohondrije ili kod osoba koji imaju problem sa vlastitim samopouzdanjem. Uvijek je samopouzdanje jedna od vrlo bitnih prevalenci funkcioniranja svake osobe, znate i sami, i u životu, i u praksi, i u svemu onome što osoba doživljava, radi ili reagira, je jako bitno da li to radi sa sviješću da može, da hoće i da zna način na koji treba nešto da se uradi ili treba nešto da osmisli. To je jedna vrsta stabilnog ili standardnog mentalnog sklopa ili mentalnog funkcioniranja. Međutim, kod osoba koje iz nekog razloga nisu sigurne u sebe, može doći do poremećaja tog osjećaja samopouzdanja i do gubitka vjere u sebe. Budući da je hipohondrija nešto što okruženje teško prihvata. I možda ismijava na neki način. Upravo tako, ili ne vidi, znate, u kliničkoj praksi je najteže raditi sa onim problemima koji se ne vide, koji nisu javni, koji nisu manifestni. I tu, uz ono što sam rekao da je jedan od sindroma širi, anksioznost, ali ima i oni subjektivni koji se mogu nazvati stidljivost, neprilagođenost, strah od ironije, strah od ismijavanja ili strah od onoga što osoba u svojoj fantaziji ili u svom subjektivnom osjećaju ugroženosti može da se dogodi. Uz obsesiju vrlo često u hipohondriji ide jedna druga psihička kategorija, to je jedna vrsta kompulzivne radnje. Obsesija je misao, ajmo ga nazvati tako kao neki teoretski opstrukt, gdje osoba razmišlja na način kako je naučila ili kako zahtijevaju neki faktori koji bitno utiču na njeno ponašanje, a kompulzivne radnje su ono što vi kažete da osoba koje boluju od hipohondrije vrlo često idu na različite preglede, traže različite lijekove za njihovu tešku bolest pod navodnicima, pri čemu ne mogu da objasne okruženju pravo stanje stvari. Sad je vrlo bitno kako te osobe tretirati, kako ih razumjeti, kako prepoznati. Hipohondrija je, ako je zovemo bolest, a jeste vrsta bolesti ili vrsta psihogenog poremećaja, se razvija u procesu odrastanja. Dva su vrlo bitna faktora. Prvi je osobine ili crte ličnosti osobe kojoj se dijagnosticira takvo stanje. Drugo je ta takozvana psihološka klima ili okruženje. Dakle, češće je to od rođenja nego da se vremenom stekne. Može li biti stečena? To je krivo naučeno ponašanje, ajmo ga tako nazvati, da bi gledaoci mogli lakše razumjeti. Naravno, mi to dijagnosticiramo da li je nešto endogeno iz bića osobe koja ima taj problem. Naravno da se često pominje genetika, da li je nešto može biti nasledno. Može biti, ali je češći slučaj da je to takozvana razvojni problem koji je najprisutniji u periodima intenzivnog razvoja osobe. To je neki, ajmo ga nazvati tako, neka period predškolskog, školskog, pa sve do, ne znam, tamo fakultetskog obrazovanja, edukacije, vaspitanja i slično. Vanjski faktori mogu biti okidači, mogu biti vrlo bitni faktori koji utiču na formiranje nečije ličnosti, na formiranje mentalnog sklopa i naravno na formiranje mentalne stabilnosti. U sredinama gdje su ti faktori narušeni, počinjemo od primarne ćelije obitelji ili porodice, gdje pogotovo posle kataklizmi, posle kriza, posle različitih oblika ratova, gubitka jednog ili oba roditelja, ne znam, gubitka ekonomskih pretpostavki da bi osoba mogla da se razvija normalno. Ti faktori mogu biti dodatni okidači i mogu bitno uticati na moduliranje određenog psihičkog poremećaja. Ako znamo da, kad govorimo o situaciji ovdje u našem društvu, sve te društvene, ti takozvani društveni problemi širih razmjera, ili takozvana socijalna, emocionalna okruženja mogu bitno uticati na svaku osobu koja, pogotovo na mlade osobe koje su u fazi razvoja, formiranja ličnosti i formiranja svih drugih osobina koje su neophodne za život, ako nailaze na probleme i na nerazumijevanje, nemaju adekvatnu podršku ili se čak skrivaju, kao što je česta pojava da ne bi došli do osude. Tako je, da ne bi došli do osude, da ne bi došli do ismijavanja i tada se taj problem nekako povlači ili se on maskira nekim drugim oblicima nadkompenzacije, mi kažemo, ili osoba pokušava na neki način da sama rešava taj problem. Ono što treba naglasiti jeste da je jako bitna ta takozvana pozitivna porodična ili obiteljska klima, gdje oni uži članovi obitelji, da li je ona kompletna ili je nekompletna, mogu da prepoznaju na vrijeme da se sa osobom, najčešće mlada osoba, koja još uvijek nema neka iskustva u životu i ne zna na koji način iznijeti svoj problem ili kome se obratiti. Vrlo je bitno znati vidjeti, uočiti, percepirati probleme. Znate, ako imate djecu koja se u određenom periodu razvijaju pozitivno, neke situacije kod svake mlade osobe izaziva određeno stanje preispitivanja koje može da bude zasićeno i stresni reagiranje, kao što je polazak u obdanište, kao što je polazak u osnovnu školu, srednju školu, fakultet, slično. I tu se u tim situacijama se može vidjeti da li osoba se mijenja u svom manifestnom ponašanju. Jako je bitno tada da u pozitivnoj porodičnoj klimi postoji jedna dobra, otvorena, iskrena komunikacija između svih članova obitelji. Mladi ljudi uče po modelu, onako kako se ponašaju osobe, prije svega roditelji ili staratelji. Tako će se ponašati i u najvećem broju slučajeva i osobe koje žive sa takvim roditeljima i starateljima, i tu se može, budući da vam svaki dan na oku nečije ponašanje, nečiji komentari, nečiji čak i fizički izgled, može se zaključiti i pitati da li ima, to je ono standardno u našem žargonu, da li te nešto muči, imaš neki problem, možemo joj porazgovarati, pogotovo kad je u pitanju odnos među polovima. Stalno se u svijetu raspravlja o odnosu među polovima, međutim još uvijek nije pronađen neki univerzalni recept. Koji je to najbolji način? Osim komunikacije. Ako nema komunikacije, onda je velika vjerovatnoća da će masa problema kroz koje prolazi neka osoba teže biti riješena nego ako ima otvorenost u komunikaciji, ako ima nekog s kim se može porazgovarati, a da to nije odlazak u neku ustanovu, da li je to medicinska ustanova, da li je to neka socijalna ustanova ili slično. A evo, kada se ustanovi da je neko hipohondar, kako ta treba osoba da se ponaša? Šta ona treba uraditi? Vrlo je bitno da se procijeni stepen obuzetosti. Dakle, po stepenima je dobro. Medicina kaže obuzeto zdravlje ili obsesija zdravstvenih problema, ono što sam rekao na početku, do koje mjere zaista je osoba subjektivna, jer je to uvijek i subjektivno prelamanje objektivnog života, i da se vidi otprilike koji je najbolji način. Naravno da je prva reakcija ili prva pomoć ili ta takozvana samopomoć, da osoba koja ima problem može nekome iz bližeg okruženja, roditelji, staratelji, rodbina, slično prijatelji, da može da pita ili da traži savjet. Ukoliko to nije moguće ili iz nekog razloga, da li osoba ima i neke druge probleme koji mogu biti i materijalni, mogu biti, jer vidite, stanje opšte ekonomske i socijalno-emocionalne krize u svijetu, onda je dobro, jer je bar zdravstveni sistem je u toj mjeri dobro organiziran, da postoje različiti oblici savjetovališta za sve uzraste, pogotovo u periodu odrastanja. Onda tu je i školski sistem koji može, ne samo da, koji može da ima dobar uvid, jer svaki dan kod djece koja su, ne znam, od jaslica, od vrtića, od predškolskih ustanova, školskih i slično, vaspitači i stručnjaci koji se bave vaspitno-obrazovnim procesom mogu da vide da li neko od učesnika u tom prostoru se uklapa, je li prilagođen, ima li neke probleme, ima li neke ispade, i tu može da ta spona roditelji, staratelji, odgajatelji, može da bude od velike koristi, bar kao inicijalna kapica ako treba neka stručnija i neka ozbiljnija intervencija i pomoć. A kako izgleda ta stručnija pomoć? To neko kliničko liječenje? Ne mora da bude, gledajte. U praksi su savjetovališta u svijetu svugde vrlo pristupačna. A možemo reći da kod nas nisu baš? Pa, u Sarajevo ima veliki broj savjetovališta gdje vam ne treba nikakva prvo uputnica. Znači, ljudi dolaze samo inicijativno, ljudi tamo iznose svoj problem, samo inicijativno i odlaze, niko ih ne prisiljava ni na šta. To je jedna vrsta slobode komunikacije i slobode iznošenja. Veliki broj mladih ljudi ima problema s povjerenjem ili sa problemom prilagođenosti. Vrlo često ćete u medicini naći dijagnozu poremećaj prilagođavanja ili problem prilagođavanja kad je život pod ovakvim tempom, kad se u društvu javljaju problemi različitih vrsta. Evo vidite. I ovaj period pandemije koji je iza nas. Apsolutno, to je nešto što će tek da se izučava, jer sve se promijenilo. Po mišljenju svjetske, s početka smo govorili o anksioznosti, po mišljenju svjetske zdravstvene organizacije depresija spada u jednu vrstu takozvane latentne ili tihe epidemije. Čak tvrde da u Evropi više od 40 miliona stanovnika boluje od depresije. Depresija je dijagnosticirana ko zna kada i za liječenje depresije postoji hiljade različitih vrsta lijekova, preparata, tretmana i sl. Za pandemiju ili za ovu koronu koja je bukvalno okrenula čovečanstvo naglavačke, ne postoji ni jedan lijek za koji se može tvrditi da uspješno liječi samu bolest i pogotovo ne zna se u kojoj mjeri jedan lijek može da bude adekvatan i može da bude koristan kod propisivanja terapije za neki kraći ili duži vremenski period. Vratit ću se na svjetsku zdravstvenu, ako u Evropskoj zajednici tako baš i govore, je više od 40 miliona stanovnika sa dijagnozom depresija, znači to vam je gotovo oko 5% ukupne populacije. Da li možemo reći da od te bolesti sve nekako kreće, svi drugi problemi? Anksioznost je najširi pojam ili taj takozvani osjećaj nesigurnosti, osjećaj ugroženosti. Gledajte, svaka obsesija je individualna i ona je, hajmo reći, intimna u ljudskom mozgu. Vrlo teško je otkriti šta sve može nekome pasti na pamet ili šta može da bude misao koja se javlja učestalo ili misao koja se javlja permanentno. Zato i postoji u dijagnostici da jedna ekstremna obsesija može da pretpostavlja vrlo teške oblike emocionalnog i socijalnog devijacije odstupanja. To su vam oni kriminogeni ili kriminalni akti gdje je osoba nekad iz čistog mira napravi neki vrlo težak incident, a do tada nije se manifestovao nijedan simptom da bi se moglo pretpostaviti. Da bi se moglo pretpostaviti. Tako da je vrlo sve češći je slučaj da probije neka latentna bolest, neki latentni poremećaj, neki poremećaj ili problem koji je bio pod kontrolom izvjesno vrijeme, u jednom trenutku on je nadjačao samo kontrolu, nadjačao je nečiju sposobnost da ga i dalje drži pod kontrolom i on probija tamo gdje je najslabija karika ili gdje je osoba najosjetljivija. Evo možemo za kraj spomenuti to, kada se vratimo na temu hipohondrije, oni koji su možda hipohonderi, kojima je to dijagnosticirano, kako oni sebi da olakšaju? Na koji način sebi olakšati taj život koji živi? Gledajte, svaka osoba bez obzira na stepen mentalnog stanja ili stepen intelektualnog razvića, obrazovanja, inteligencije, ima periode kad nije 100% siguran u ono što radi. Vrlo je bitno prvo imati vlastito samopouzdanje. I raditi na tome. Tako, imati vjere u svoje okruženje koliko god bilo. Uvijek se može naći osoba, ako govorimo na nekom osobnom ili personalnom nivou, s kojom se može porazgovarati o tem. Osim toga, gledajte, društvene mreže koliko god bile negativne omogućavaju osobama putem interneta raznih drugih oblika komunikacije na društvenim mrežama da nešto sazna o problemu koji ima. Ponovit ću ono što sam malo prije rekao, u svakom gradu postoji jako veliki broj zdravstvenih radnika, postoje institucije, razni oblici ambulantnih klinika, slično, zdravstvenih ustanova koje mogu pomoći, koje se bave baš tim problemima gdje je primarna zdravstvena zaštita koju mi imamo godinama. I treba da ima, da tako kažem, posjetioce, ne pacijente. Pacijent se postaje kasnije, ali posjetioce osobe koje traže savjet. Tako, i koje traže neko objašnjenje, da li za sebe, da li za nekog svog bližnjeg, koji može da bude član obitelji, može da bude prijatelj ili bilo koja druga emotivna veza. Vrlo je bitno ne biti pretjerano zatvoren, ne biti stidljiv, jer veliki broj osoba kad se osjeti problem ili kad osoba skonta, a iduzeću taj atribut, da je drugačija od drugih, te osobe počinju polako da se mijenjaju. Najčešći oblik promjene jeste povlačenje, zatvaranje u sebe, gdje se tada stvara perspektiva negativna, depresije i depresivnih problema koji onda zahtijevaju nešto sadržajniji tretman, dijagnostiku, liječenje i ne znam, kombinaciju psihoterapije, farmakoterapije, raznih oblika drugih savjetodavnog kontakta. Dakle, ne treba nas biti stid ni sramota da potražimo pomoć, jer je to sve sasvim normalno. Doktore, vjerujem da smo pomogli svima onima koji se možda susreli s ovim problemom, a nisu znali gdje i kako potražiti pomoć. Hvala vam mnogo što ste došli u studiju i uistinu podijelili korisne informacije sa nama. Hvala i vama i ugodan vam dan.